nema nikakve promjene. Broj 3 uvjerljivo vodi i ovo će izgleda biti njegova pobjeda. Zaista dobro napreduje broj 4, ali bojim se da je to prekasno. Ne, nije prekasno. Broj 4 pobjeđuje lako. Evo. Iznenađenje već u prvoj trci. Broj 4 je uspio savladati konja koji je pregalopirao i ipak je pobjedio. Evo vidimo pobjedničko grlo Avon, vozač Boris Vukosavljević, 3 godine stara kobila od Hariken Sana i Avalindi. Vlasnica je Lidija Bašnec i uzgajivač, a gospodin Zoran Gašpar i gospodin Božidar Vidović će dodijeliti nagradu pobjednika. Molim vas da još jednom pozdravimo Avonu i vozača Borisa Vukosavljevića, pobjednika trke, velika nagrada Maziva Zagreb na 1600 metara. Čestitamo pobjedniku i vozaču, zahvaljujemo gospodinu predsjedniku i članu izvršnog odbora i krećemo dalje u galopski dan. Dolazi nam trka u ovom trenutku možemo vidjeti možda i najznačajnija trka galopera trogodaca za ovu godinu.